Pozdravljam sve vas prisutne koji ste večeras odlučili sudjelovati na našoj noći glagoljice. Sada bih s vama podijelila svoju prezentaciju koju bi se trebali uskoro vidjeti na vašim ekranima. Na početku bih se kratko osvrnula na dva pojma koja se pojavljuju u nazivu mojeg izlaganja, a to su ličko glagoljaštvo i Buška županija. Naime, u srednjem vijeku upravo širi lički prostor postaje važno središte hrvatske glagoljaške kulture. Na tome se prostoru glagoljice koristi kao pismo liturgijskih knjiga, odnosno brevijara i misala, neliturgijskih zbornika književnih tekstova, svakodnevnih zapisa, frankopanskih kancelarijskih isprava te isprava ličkih plemenitih sudova. Glagoljica na tom prostoru uživa naklonost plemićkih obitelji Frankopana, Mogorovića i Draškovića, a u 14. i 15. stoljeću taj prostor postaje jedna posredna zona preko koje se vrše književno-liturgijski i likovno-stilski utjecaj od hrvatskog juga, to je Zadra i Nina, prema sjeveru, točnije prema Kvarneru, Istri i prema Pokuplju. Jedan dio toga prostora zauzimala je i Buška, odnosno Bužanska županija, poznata pod nazivom Bužani ili Bužane. Ona se krajem 11. i početkom 12. stoljeća izdvojila iz Ličke županije. Bila je omeđena Ličkom županijom na jugu, Gadskom na sjeveru, Krbavom na istoku te Velebitom na zapadu, a nestala je sa turskim osvajanjem Like krajem 20. godina 16. stoljeća. Njome su vladale plemićke obitelji Kurjakovića i Frankopana, iako se plemeniti buški rodovi Stupići, Polečići, Krševci i drugi na određen način uspijevaju odhrvati apsolutnoj prevlasti navedenih dviju plemićkih obitelji. Da je doista ličko plemstvo bilo sklono u glagoljici pokazuje i primjer iz Bužana, pa tako plemeniti Drašković iz roda Krševaca u Zažičnom Donjem, to jest u Donjem Pazarištu na brdu Gračini podižu crkvu Svete Marije, a nedugo potom osnivaju i istoimeni Pavlinski samostan. Taj isti samostan uskoro će darivati i dvojica Frankopana, prvo Mihovila, potom Anoš, odnosno Ivan VIII Frankopan. Nažalost, taj samostan je bio kratkog vijeka jer je zajedno sa mnogim drugim sakralnim objektima Like uništen i opustošen uslijed turskih razaranja i tada znači Bužane napuštaju glagoljaši Pavlini koji svoje utočište pronalaze u Primorju i Novom, kamo odnose i svoje knjige. Poznato je naime da je znatan dio knjiga napisanih na glagoljici vezan uz Pavline glagoljaše koji su glagoljicu koristili ne samo u liturgiji nego i u svakodnevnom životu. Evo sada na ekranu možete vidjeti nekadašnju današnju kartu prostora na kojoj su se nalazili Bužani. Žutnom bojom sam označila imena naziva mjesta uz koja vežemo nastanak ili uporabu glagolskih knjiga, zapisa ili natpisa. Kao što vidite, imena toponima s lijeve i sa desne strane se uvelike razlikuju, osim primjerice Hoteša i Kosinja. Naime, nestanak starih i pojava novih imena događa se uslijed turskih pustošenja kada znači Bužane gotovo u potpunosti napušta njegovo starosjedilačko čakavsko stanovništvo, a stoljeće i pol kasnije nakon oslobođenja od Turaka taj dio Like naseljavaju Štokavci. Na buškom se području, kako pokazuju zapisi, odvijala živa pisarska i naručiteljska djelatnost, odnosno knjige su se pisale za potrebe svećenika iz vlastite, ali i susjednih županija, ali su se isto tako i naručivale. O tome nas svjedoče sačuvane glagolske knjige, ali i fragmenti koje se danas nalaze u Zagrebu, ali i u nekim inozemnim knjižnicama, u Oksfordu, u Beču, u Vatikanu i u Ljubljani. Evo, najstarija potvrda buškog glagoljaštva je fragment misala iz Podbrezja. Na donjoj margini toga fragmenta nalazi se zapis u kojem se pojavljuju imena dvojice svećenika glagoljaša, znači popa Jurija iz Rakine i popa Martina iz Buka, odnosno imena svećenika koja su dolazila iz dvaju mjesta koja su uz Hotelju i Botoke pripadala kosinjskom vlastodinstvu. Kao što vidite, donji dio fragmenta, pogotovo ovaj središnji dio zapisa nije sačuvan, te danas sa sigurnošću možemo samo reći da se navedene godine, znači misal
misal nalazio u rukama spomenute dvojice svećenika, a tek će se u narednim istraživanjima možda moći odgonetnuti je li se misal do navedene godine upotrebljavao u kosinskom kraju ili je upravo te godine kupljen za liturgijske potrebe. No, neovisno o tome, ovaj zapis koji se pojavljuje svega 6 godina nakon nastanka ličkog čuvenog misala kneza Novaka, iznimno je vrijedan jer izravno potvrđuje kako se na području Bužana, znači aktivno glagoljaštvo, javlja već u drugoj polovici 14. stoljeća. Druga knjiga usko vezana uz Bužane je Kolonićev zbornik koji po narudžbi vikara Leonarda Književasi pokraj Otočca sastavlja Žakan Broz Kacetić iz roda Kolonić iz Dubovika iz Bužana. On taj zbornik sastavlja od dvaju vrlo popularnih tekstova hrvatskog srednjega vijeka. Prvi se odnosi na korizmenjak, odnosno na zbirku korizmenih propovjedi u kojima se na slikovit način tumači u kojim se okolnostima pojedino ponašanje ili postupak smatra težim, lakšim grijehom ili se posve izuzima iz pojma grijeha. A drugo dijelo odnosi se na traktat o 7 smrtnih grijeha, odnosno na prijevod jednog manjega dijela Kraljeve sume, odnosno vrlo popularnog moralnog priručnika koji je sastavio francuski dominikanac Loren iz Orleana. Oba prijepisa od kojih Kolonić sastavlja zbornik bila su vrlo popularna u hrvatsko-glagolskoj književnosti, te se u cjelovitom i u fragmentarnom obliku javljaju od kraja 14. pa sve do prve polovice 17. stoljeća. Ipak pretpostavljam da je većini vas ime Broza Kolonića poznato iz njegove izreke koju ostavlja u svojem kolofonu kada kaže: neka knjige poštuju onoga ko njih poštuje, odnosno dok knjige počituje da je knjiga mi počtovan, a koja je jedna od najcitiranijih izreka hrvatskog glagolskog srednjega vijeka. Sljedeći zbornik koji je vezan uz Bužane je onaj Petrnićev, koji po narudžbi svećenika Matije Gačanina sastavlja također buški pop Tomaš Petrnić iz Banja Dvora, znači koji se nalazi na području današnjega sela Mlakve pokraj Kosinja. Pop Tomaš pripadao je uglednom plemićkom rodu Stupića iz čijih je redova redovito dolazila polovica članova buškog rotnog suda. Pop Tomaš svoj zbornik sastavlja većinom od homilija, ali i nekoliko poučnih tekstova u kojima se tumači Biblija, uglavnom sva 4 evanđelja, no najvećim dijelom u njegov su zbornik ušao prijevod dijela korizmenjaka talijanskog dominikanca Jakova da Vorađine, koji je većini vjerojatno poznat kao autor Zlatne legende, znači dijela koje je uz Bibliju bilo jedna od najčitanijih knjiga srednjega vijeka uopće. Osim ovih zbornika koje pišu pisari iz Bužana, sa Buškom županijom mogao bi se posredno povezati onaj oksfordski koji nastaje početkom 15. stoljeća na prostoru negdje između Modruša i Senja. Nastaje po narudžbi popa Mihovila Sultića, čiji je otac Jure Sultić, kako pokazuju isprave u akta Kroatici, bio iz Gvoznice, odnosno iz sela smještena na području današnjega Vaganca, odnosno na području koje se nalazi između današnjega sela Aleksinice i rijeke Like. Za razliku od prethodnih 2 zbornika, ovaj je imao znatno raznovrsni sadržaj jer se sastoja od brojnih mirakula, egzempla, legenda, vizija, prenja, apokrifa i raznih drugih tekstova, od kojih moramo izdvojiti one koji su jedinstveni u kontekstu hrvatske glagolske književnosti, a to je dulja verzija Pavlove vizije i čistilište Svetoga Patrika, odnosno Patricija. No, uz Bužane ne vežemo samo neliturgijske zbornike, nego i nekoliko brevijara. Pa tako, znači, prvi od njih je Bribirski brevijar u čijem se kalendaru, to jest u onom dijelu knjige u kojem se po mjesecima navode svetkovine i blagdani koji su se slavili u pojedinom kraju.
pojavljuje zapis kako je tog i tog dana bila posvećena crkva Svete Marije u Otešu. Rukopis toga zapisa u potpunosti odgovara rukopisu kojom je pisana cijela knjiga, pa se na temelju toga pretpostavlja da je pisar toga brevijara bio ili iz Oteša ili iz njegove blizine. Osim toga, još je jedna zanimljivost koja taj brevijar povezuje uz Hoteš, a odnosi se na jedan kasniji zapis, znači ne na zapis toga pisara, nego jednog kasnijega korisnika koji su tako u kalendar dodaje podatke o zarukama i svadbi Franje Berislavića Grabarskog i Barbare Frankopan. Znači, Barbare, čiji je otac Žigmund osnovao Otečačku biskupiju i čija je supruga nakon njegove smrti na doživotno uživanje dobila Oteš i pripadajuća sela. Ona se kasnije u životu nije baš pridržavala dogovora te svojim kćerima, pa tako i Barbare, iako na to nije imala prava, u ostavštinu predala, znači, Oteš i pripadajuća sela i na temelju toga i kao i činjenice da je, znači, pisar toga brevijara boravio u Hotešu ili blizini, mi danas pretpostavljamo kako se brevijar barem nedugo nakon nastanka i jedno vrijeme koristio u Bužanima, ali je najvjerojatnije kasnije bio u upotrebi u sjevernijim ličkim krajevima, točnije u Gatskoj ili u Modrušu, o čem govori jedan kasniji zapis gdje stoji to je brevijal modruški. Osim ovoga brevijara, još je jedan vezan uz Bužane, to je Vatikanski 10. koji Domi Mihovil završava u svojoj kući u Brobiru prema narudžbi domina Jurša Parabočića iz Bužana. Kao treća moguća poveznica sa Buškom županijom javlja se i jedan od najreprezentativnijih hrvatsko-glagolskih brevijara, a to je onaj drugi Novljanski, koji bi čak mogao biti dvostruko povezan sa ličkim, uz čak i buškim glagoljašima. Naime, vrlo je dobro poznato da je njegov glavni pisar pop Martinac svoj posao prepisivanja knjige prekinuo kako bi ostavio osobni potresni zapis, svjedočanstvo o bitci na Kravskom polju. Iz toga zapisa doznajemo da ga vjerojatno piše po narudžbi Franka Budišića, koji je u vrijeme Martinčeva prepisivanja, znači, bio prior Palenskog samostana u Novom. No taj se isti Franko Budišić, znači godinu dana prije bitke na Kravskom polju, javlja kao redovnik Palenskog samostana Svete Marije u Zažečnom, a 7 godina poslije bitke nalazimo ga kao priora istoimenog samostana u Bužanima. Prema tome bismo mogli pretpostaviti kako je Franko Budišić samo jedno kratko vrijeme boravio u Novom, znači bježeći pred turskim pustošenjima Bužana, a da se, znači, nakon bitke vrlo brzo vratio u Bužane, ali tada ne kao fratar, nego kao prior samostana Svete Marije. Osim toga, rekla bi da je pop Martinac bio iz plemena Lapčana, čijih nekoliko obitelji još sredinom 13. stoljeća doseljava u Bužane. A pripadnici tih obitelji, odnosno oni koji se pojavaju kao članovi Buškog rotnog stola, puna 2 stoljeća po dolasku u Novu Ličku županiju nastavljaju iskazivati svoju pripadnost plemenu Lapčana, i to na onaj način na koji to čini pop Martinac. Stoga je moguće da je pop Martinac, koji podrijetlo vuče iz jedne južne Ličke županije, zapravo mogao biti pripadnik obitelji pristigle u Bužane, odnosno da je on u Novi stigao iz Bužana, a ne nužno sa juga Like. Zasigurno ste primijetili da sam više puta u svojem izlaganju spominjala ličke pravne isprave koje su okupljene i objavljene u iznimno vrijednoj zbirci pravnih isprava Acta Croatica. Jedan znatan dio te zbirke odnosi se na one koje su vezane u širi lički prostor, a među njima nalazimo i one koje su djelomice ili potpunosti povezane sa Buškim rotnim sudom. Iz tih isprava, znači, doznajemo mnoge zanimljivosti na temelju kojih proširujemo naša znanja o ličkim glagoljašima, ali i o nekim glagoljašima koji su bili, znači, iznimno poznati, iznimno važni za povijest hrvatskog glagoljaštva općenito, pa tako u njima, na primjer, nalazimo i ime Blaža Baromića, znači osnivača Senjske tiskare,
koji u jednoj ispravi ulaže prigovor, to jest prosvjeduje što je uzalud došao na sud, te kaže: zato mi protešćujemo naše spize i trudi škode, ke bi nam prišle cić toga puta, ili kebi koje bi nam mogle priti, a to zvrh zbog fra Ivana Opata Draškoga, ki je uzrok tomu da mi te pute činimo. U Bužanima također nalazimo i nekoliko kamenih natpisa, svi se oni nalaze u crkvi Svetoga Vida u Kosinskome Bakovcu, kamo su dospjeli iz ruševine stare crkve u gradu Ribniku. Na njima se pojavljuju podaci vezani za crkvu izgrađenu u vrijeme kneza Ivana VIII, odnosno Anža Frankopana, no vjerujem da će se možda u nekim budućim istraživanjima otkriti još neki novi kameni natpisi u Buškoj županiji. Buško glagoljaštvo ipak ne čine samo spomenici, knjige koje su pisali ili naručivali glagoljaši u Buškom kraju ili u njegovoj neposrednoj blizini, nego i glagoljaši koji djeluju daleko izvan granica te manje ličke županije, od Zadra pa sve do Istre, pa tako ih već u 15. stoljeću nalazimo zajedno sa drugim ličkim glagoljašima kao svećenike, kao učitelje u Istri. Primjerice Andru iz Bužana nalazimo u crkvi Svetoga Vida na groblju u Pazu, a Andriju Prašića stoljeće poslije nalazimo u crkvi Svetoga Jeronima u Humu i u crkvi Svetoga Roka u Draguću. Osim toga, u Dalmaciji, okolici Zadra i na Rabu nalazimo veći broj ličkih glagoljaša trećeredaca, između ostaloga i one iz Bužana, od kojih su neki vršili vrlo istaknute funkcije. Pa tako recimo fra Tomaš iz Bužana se spominje kao provincijal fratara trećega reda Svetoga Franje u Dalmaciji, a fra Franjo iz Bužana kao član uprave i savjetnik. Ipak najpoznatiji Franjevac trećeredac koji dolazi iz područja na kojoj se nekoć nalazila Buška županija, a koja je nestala s padom Like kada su Turci posve opustošili Bušku županiju, svakako je Pavao Čačić iz Pazarišta. On je naime najistaknutija ličnost franjevačkog glagoljaštva u Kopru u 18. stoljeću. Prije nego što završim ovo izlaganje, osvrnula bih se na još uvijek otvoreno pitanje kosinske tiskare. Naime, iako se danas većina smatra da prvotisci misala i brevijara da su tiskani izvan Like, najvjerojatnije u Veneciji kao tadašnjem u središtu tiskarstva u kojem su živjeli mnogobrojni Hrvati, te uz to što se u nekim radovima kao mjesta tiskanja spominju znači Modruš, Izola, Istra i Kosinj, i dalje postoji mogućnost da je kosinjska tiskara otisnula neka nama danas izgubljena nepoznata djela, a da bi to djelo moglo biti tako, govore glagolske tiskanje knjige sačuvane u svega jednom ili dvama primjercima, kao što su Spovid općina i protisak brevijara, ili pak izgubljena djela kao što je Ispovijed Matije Zadranina, o čijem nekadašnjem postojanju svjedoči samo jedan zbornički zapis. Eto, ovim sam današnjim izlaganjem htjela skrenuti pozornost na glagoljaštvo jedne manje ličke županije, čije se zlatno doba naglo prekida sa turskim osvajanjima Like i Bužana. Naime, izostanak višestoljetnog glagoljačkog kontinuiteta u Lici, a koji nalazimo na kvarnerskom, istarskom i zadarskom području, samo je jedan od razloga vrlo slabe zastupljenosti pojma buškog glagoljaštva u općim prikazima povijesti hrvatske kulture. Naime, kada se govori o pojedinim dionicama ličke glagoljačke kulture, onda se uglavnom spominju Gacka, Lika i Krbava, no pokazalo se da i Bužani znatno obogaćuju sliku ne samo ličke, nego i hrvatske glagoljačke baštine općenito. To jest, upravo to današnje srednje zapadno ličko područje predstavlja most između južnijih i sjevernijih ličkih županija, povezujući sve te krajeve u jednu neprekinutu liniju i pokazujući kako je upravo buško glagoljaštvo uvelike obilježilo srednjovjekovnu povijest i kulturu Like. Zahvaljujem.